Idemo u Vukovar, grad kojeg su također pogodile negativne demografske brojke. Sve je veći broj građana treće životne dobi koji u Vukovaru nerijetko žive sami, pa im je svaka pomoć dobrodošla. Kako bi se osjećali sigurnije, gradska vlast se uključila u projekt Halo pomoć, unutar kojeg je 14 starijih Vukovaraca dobilo posebne uređaje kojima pomoć mogu zatražiti tijekom 24 sata cijele godine. Hrvatska je demografski gledano stara zemlja. Udio mladih u ukupnom stanovništvu je 15%, a sve ispod 20% je kritično. U gradu Vukovaru posebice je teška situacija. Više od 30% populacije su građani treće životne dobi. Stariji ljudi ostaju kući sami. Lions Club je to prepoznao i pokrenuo je projekt Halo pomoć. Znači jedan izvan institucionalni način skrbi o starim i nemoćnim bolestima, odnosno o osobama u potrebi. Mi smo putem akcije sa Lions Clubom Stay Omnia iz Austrije kupili 14 pametnih telefona i podijelili smo ih za 14 korisnika. U cijelu akciju uključila se i Vukovarska gradska uprava s 8.400 kuna. Mi smo bez razmišljanja odlučili se prihvatiti pomoći u ovome projektu jer on naprosto donosi jednu novu kvalitetu života građanima treće životne dobi jer im omogućuje da jedan značajno duži period ostanu kod svoje kuće, čak i u ovim okolnostima koje nažalost u gradu Vukovaru česta, da su osobe treće životne dobi same, da su im djeca i unuci raseljeni, da nisu u samom gradu Vukovaru. Na izgled običan telefon, no za ove Vukovarce ovo je uređaj koji može imati životni značaj. Put je naime ovo do sigurnosti u njihovim domovima u kojima trenutno žive potpuno sami. Radi se o socijalnim uređajima, pametnim, da tako kažem, telefonima koji imaju uz sebe još jednu dodatnu narukvicu, jedan dodatni dio koji se nosi poput narukvice ili privjeska i koji na sebi ima SOS tipku koju korisnik može stisnuti u slučaju neke krizne situacije. Znači, to je posebno namijenjeno osobama koje žive same. Ako se nešto dogodi, da oni mogu to pritisnuti. Stisak za alarm za pomoć može ovim ljudima značiti život. U tom slučaju poziv dolazi u naš centar, automatski se biraju brojevi našeg centra iz kojeg se javljaju osobe koje su obučene kako reagirati u određenoj situaciji. Znači, prvo ono kako reagiramo je da zovemo osobu od povjerenja koja ima ključ od stana. Prvo vidimo da li možemo stupiti u kontakt s osobom koja je pritisnula poziv. Ako možemo, onda ispitamo koja je situacija. Ako ne možemo, obavezno šaljemo osobu od povjerenja. Po potrebi možemo poslati hitnu, policiju, vatrogasce ili sami otići na teren jer ne želimo da nijedan poziv ostane neodgovoren. Korisnici su cijeli projekt dočekali s oduševljenjem. Prezadovoljna sam. Od kako ga imam, mjesec i po dana je prezadovoljna sam. Jeste li upotrijebili već SOS tipku? Pa do sad još nije, ne daj Bože da baš padne, da moram, ali nije daleko od toga jer sam počesto padala, a sad vodim računa. Sad sam malo osvestila se, vidu je prošlo 6 mjeseci pa sam malo i drugačija. Nakon dovršetka pilot projekta plan je udvostručiti broj korisnika koji na ovaj način, kako sami kažu, uživaju u sigurnoj starosti.